je održano u virtualnom obliku, ali osim festivala povijesti, prošle godine udruga Cliofest je pokrenula ciklus tih znanstvenih skupova, kolokvija, i ovaj današnji je drugi u nizu. Dakle, kolokvij povijest u javnom prostoru prošle godine posvećen je bio hrvatskim inozemnim iskustvima generalno i održan je bio 6. prosinca prošle godine, dakle prije gotovo točno godinu dana. I na njemu smo raspravljali prema zamisli organizatora o mjestu povijesti u javnom prostoru, politici povijesti u različitim njenim aspektima. Pokušali smo zapravo pokrenuti raspravu unutar historiografske struke i u široj javnosti o raznim manifestacijama povijesti u javnom prostoru, njenom mjestu u društvu i o ulozi povjesničara, odnosno stručnjaka srodnih struka u oblikovanju službene politike povijesti. Ovaj naš današnji drugi kolokvij održava se u izvanrednim okolnostima, kao što svi znamo, imamo situaciju pandemije koja nas je onemogućila da se susretnemo uživo u realnom, ne samo vremenu, nego i prostoru, tako da će ovaj današnji kolokvij se održati putem tog Zoomovog webinara. Nadam se da će ta tehnička strana dobro funkcionirati. Nismo možda tu najvješti, još uvijek se učimo i zapravo spoznajemo kakve su mogućnosti tih platformi. Dakle, ove godine nastavljamo sa raspravom o mjestu povijesti u javnom prostoru. A fokus nam je na, kao što naslov kolokvija glasi, na različite aspekte sjećanja na Drugi svjetski rat. Sjećanja koje po mišljenju mnogih opterećuje hrvatsku politiku povijesti. Mi smo uputili javni poziv za izlaganja u ovom skupu. Prijavio se određeni broj sudionika koji smo rasporedili u dva bloka plenarnih izlaganja, koja evo počinjemo sada sa prvim blokom. Nakon toga je predviđena pauza od 15 minuta. Ako se budemo držali vremenskog rasporeda, ta pauza bi trebala doći na red između 16.30 i 16.45 minuta. Onda slijedi drugi blok koji će moderirati kolega Stevo Đurašković. I s time bismo trebali biti gotovi u 18.15, eventualno uz neko lakše, manje poskliznuće vremensko. Drugi dio ovog današnjeg kolokvija je okrugli stol koji smo zamislili, dakle, kao raspravu malo možda u ležernijoj formi o događajima vezanima uz povijest u javnom prostoru, odnosno što nam se zbivalo u politici povijesti u protekloj godini dana. Raspravljat ćemo ovaj puta članovi organizacijskog odbora, svi ste pozvani da nas popratite naravno i na tom okruglom stolu. Organizacijski je stvar složena tako da naravno postoje linkovi koji su javno objavljeni, mogu se ljudi spojiti i kao promatrači na ovaj kolokvij. Nećemo u ovoj pauzi između dva panela, nećemo prekidati webinar, nego ćemo naprosto prekinut samo snimanje i možemo se isključiti sa kamerama i mikrofonima. I organizacijski još samo bih nekoliko stvari spomenula. Dakle, molim sve koji ne izlažu da u tom času isključe svoje mikrofone. To većina vas je i već učinila, naprosto da izbjegnemo neke moguće smetnje koje dolaze iz vašeg susjedstva ili vašeg doma, to se nažalost zna događati.
ne znam koliko je vas predvidjelo neku prezentaciju u svoje izlaganje. Dakle, prezentaciju ćete moći podijeliti preko share screena, naravno. Nadam se da i u tehničkom smislu će nam to dobro uspjet, a pitanja mislim da će biti najpraktičnije ako dakle, panelisti će moći postavljati uživo, a promatrače molim slušače da eventualno u questions and answers upišu svoja pitanja. Evo, pa krećemo s našim prvim panelom u nadi da će nam u tehničkom smislu sve funkcionirati kako treba. Naš prvi izlagač je Branimir Janković, docent na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, sa izlaganjem Može li građanski rat ikada biti gotov? Evo, predajem riječ Branimiru. Može, hvala. Da li me dobro čujete? Evo, prenio sam poruku, nosite maske, ostanite doma, ne organizirajte kolokvije, ali evo, neću dalje ići o toj temi, nego ću se odmah fokusirati na svoje kratko izlaganje. Zahvaljujem svima koji nas pratite. Tema kolokvija je naslovljena Je li drugi svjetski rat gotov? I mislim da je razlog tome očito činjenica da u hrvatskoj javnosti 70-80 godina od drugog svjetskog rata ne prestaju prijepori o njemu i da zajedno s drugim događajima iz 20. stoljeća, tog doba ekstrema, kako ga se često naziva, izaziva i dalje snažne polarizacije i podjele u društvu. To međutim ne vrijedi samo za hrvatsko društvo, nego i društvo u susjednim zemljama, ali možemo reći i evropsku javnost u rasponu od Španjolske i Ukrajine, i to sa svakom novom komemoracijom i rezolucijom možemo vidjeti. U Hrvatskoj se, po mom sudu, u postojećim diskusijama i prijeporima, kao i odgovore na izazov povijesnih kontroverzi, rekao bih, stalno vrtimo u krug i mislim da nam kronično nedostaju novi argumenti, nove teme, nova pitanja i perspektive. I sad s tim ciljem da pokušamo otvoriti neke nove perspektive, ja bih postavio pitanje fenomena građanskog rata kao takvog. Naime, moja je polazišna teza da je koncept građanskog rata i njegova nasljeđa ključ tumačenja prijepora o Drugom svjetskom ratu u Hrvatskoj. A osim toga, mislim da omogućuje dublje razumijevanje hrvatske povijesti 20. pa i ovog 21. stoljeća. I zbog toga je na naslovljeno pitanje kolokvija Je li drugi svjetski rat gotov? Moj odgovor zapravo protupitanje Može li građanski rat ikada biti gotov? Jedan od razloga zašto drugi svjetski rat u Hrvatskoj nikako da završi, osim zbog nepomirljivog ideološkog sukoba, jest i u tome što se ujedno radi o građanskom ratu, a ne samo o međunarodnom ratu između država i velikih sila. Evo, poticaj za takva razmatranja koju pokušavam podijeliti s vama zapravo dobio sam na temelju međunarodne literature. Osobito mi se čini da u posljednje vrijeme fenomen građanskog rata se sve više analizira u društvenim i humanističkim znanostima. Što se tiče historiografije, zanimljivo je da neki autori čak čitav period od 1914. do 1945. nazivaju Evropskim građanskim ratom, kako glasi naslov knjige Enca Traversa, European Civil War. I to je primjer sa ljevice, na primjer. Možemo iz desnice navesti knjigu Alana de Benoit o komunizmu i nacizmu, gdje je on govorio, se fokusira na takozvani evropski građanski rat između komunizma i nacionalsocijalizma, odnosno svjetski građanski rat između komunizma i kapitalizma. Osim historiografske literature o povijesnom razdoblju prve polovice 20. stoljeća, dakako važna je i opća literatura društvenih humanističkih znanosti o spomenutom fenomenu građanskog rata,
kao i dakako primjerima različitih građanskih ratova. U toj općoj literaturi je upozoravano da nasljeđe građanskog rata traje desetljećima nakon njegova okončanja i često rezultira novim građanskim ratom, te se čak postavlja ovo spomenuto pitanje da li građanski rat uopće ikada završava. U literaturi se dakako razmatraju i komparacije sa drugim državama koje su imale građanski rat i to također smatram da je važnim kako bismo se prestali vrtjeti u krug s uvijek istim argumentima i držati hrvatski ili jugoslavenski slučaj iznimnim. I čini mi se da zbog toga treba poticati usporedbe s drugim zemljama koje su prošle kroz građanski rat i koji danas imaju oštre sukobe oko sjećanja na njega. Mislim, možda su najpoznatiji primjeri Španjolska i Sjedinjene Američke Države, ali dakako riječ je o mnogim drugima. Sad za to pitanje povijesnih usporedbi i teorijskih razmatranja samog fenomena građanskog rata i njegovog osjetljivog nasljeđa, čini mi se korisnim uključiti uvide iz recentne knjige intelektualnog povjesničara Davida Armitagea posvećena upravo građanskim ratovima, Civil Wars, A History in Ideas iz 2017. Osvrnut ću se i na autore nekih drugih disciplina, osvrnut ću se nešto i na književnost u potrazi za određenim primjerima. A osim Drugog svjetskog rata i odnose prema njemu, spomenut ću i rat u Hrvatskoj 90. A u spomenutoj knjizi o građanskim ratovima Armitage problemski zahvaća raspon od antike do 20. stoljeća. I sad ću izdvojiti samo nekoliko njegovih napomena koje mi se čini da mogu biti interesantne za našu problematiku. Najprije autor ističe da je građanski rat najdestruktivniji oblik organiziranog ljudskog nasilja i da je od rata gori samo građanski rat. Upozorava da je nasljeđe građanskog rata često novi građanski rat, odnosno da su građanski ratovi posljednjih desetljeća gotovo u pravilu nastavak prethodnih građanskih ratova. Građanski rat izvlači ono najgore u ljudima, stoga kad završi njegove rane ne zacjeljuju. Evo, možemo spominje razne političke govornike i druge koji su spominjali, na primjer Charles de Gaulle, koji je rekao da građanskim ratovima u kojima su braća na suprotnim stranama mir ne dolazi i nakon završetka rata. Zbog toga, evo, mnogi autori spominju ono što sam stavio u naslov, da li građanski rat ikada završava. No problem je i kako definirati građanski rat. A postoji prijepori oko toga da li označiti nešto građanskim ratom. Naprimjer, vlast će s jedne strane građanske ratove držati pobunom ili ilegalnim ustankom protiv legitimne vlasti i tako joj oduzimati legitimitet. U nekim slučajevima revolucionari će poricati da su bili uključeni u građanski rat. Problem za definiranje je i to što se građanski ratovi često prelijevaju preko granica svojih zemalja i u njih se upliću snage izvana i teško je sada definirati što je sad samo usko građanski rat. U tom smislu je sam pojam građanskog rata primjer onih prijepornih termina čija je sama upotreba problematična, a u hrvatskom slučaju je možda problem sa terminom, na primjer, kolaboracija za Drugi svjetski rat, dakle svi ti termini nabijeni značenjem. Što se tiče komparacije sa drugim građanskim ratovima, u Hrvatskoj i susjednim javnostima najviše se prati dakako prijeporni odnos prema španjolskom građanskom ratu koji do danas ne gubi na intenzitetu. Sad, naravno, tu je različita literatura. Ja ću navesti samo dva komparativno ilustrativna odlomka, rekao bih iz romana Xaviera Cercasa, čije je hrvatsko izdanje Vladar sjena objavljeno 2020. godine. Ako vidite neke citate iz književnosti, to je zahvaljujući lockdownu što sam uspio malo nešto više čitati književnost nego inače. U Cercasu kaže, šta ćeš stvarno napisati još jedan roman o građanskom ratu? Sad lik opsuje, ali to nisam citirao. Ma što napisao, neki će te optužiti da idealiziraš republikance jer ne prokazuješ njihove zločine, a drugi će te optužiti za revizionizam ili za ušminkavanje frankizma zato što prikazuješ frankiste kao normalne, obične ljude, a ne kao čudovišta. Možda se nešto od toga može komparativno za hrvatski slučaj. Još jedan drugi citat o tome da građanski rat nikada ne prestaje. I samo mi nemoj reći da je prošlo 80 godina od rata, jer tom čovjeku rat nije prošao. Ili barem nije frankizam, koji na kraju krajeva i bio nastavak rata, ali drugim sredstvima.
U Španjolski građanski rat 36. 39. koji je prisutan u našoj javnosti, čini mi se da nam komparativno može biti zanimljivi grčki građanski rat 44. 49. o kojoj piše grčki književnik Nikos Kazantzakis u romanu Brato ubojice, prevedenom na hrvatski 2015. usprkos lockdownu još ga nisam stigao pročitati, ali taj ideologijem brato ubojstva, na primjer jedan brat u partizanima, drugi u četnicima, je često obrađivan u srpskoj književnosti Dobrica Ćosić, Vuk Drašković, a u hrvatskoj književnosti je obrađivan ovaj ideologijem pomirbe ustaša i partizana, o čemu piše Maćije Červinski u knjizi Drugi svjetski rat u hrvatskoj i srpskoj prozi 45. 2015. koji zaista preporučujem i povjesničarima. Kao što je sjećanje na građanski rat stalno prisutno, tako i prijetnja mogućim građanskim ratom, kao i metafora građanskog rata, stalno prisutna. Pa mnogi u situacijama velikih polarizacija i podjela u društvu govore o simboličkom građanskom ratu ili verbalnom građanskom ratu. Moguće je navesti kako su 80. u Jugoslaviji intelektualci i mediji navodili da se približavaju građanskom ratu ili da se već nalaze u njemu. I pritom se često referiralo na nasljeđe Drugog svjetskog rata. Sad, da ne ulazim u citate, nasljeđe međusobnih pokolja iz Drugog svjetskog rata, to može dovesti do samo novog građanskog rata, dakle to je nešto na što su se stalno referirali. I sad tu dolazimo, idem polako prema kraju, do rata 90-ih, odnosno pitanje građanskog rata. Ne moram ni isticati da što se tiče hrvatskog slučaja su postoje oštri prijepori u javnosti je li rat u Hrvatskoj ujedno bio i građanski rat ili samo agresija izvana, kako će to neko reći, pa će navoditi, a to je pokušaj izjednačavanja krivnje kroz sintagmu građanskog rata. Mislim, to je složeno pravno i vojno-političko pitanje. Evo, samo sekundu. Pri kraju sam, to je složeno naravno pitanje, sad to potvrđuje zapravo ono što će teoretičar reći, imenovanje nekog rata građanskim ratom je iznimno prijeporno političko pitanje. Ali sad postavit ću tu po strani definiciju o karakteru rata, zanima me svakodnevica rata i društveni aspekt rata koji se kod nas zanemaruje. Naime, dok su tijekom Drugog svjetskog rata u Hrvatskoj pripadnici iste nacije bili na suprotnim stranama, to nije slučaj u ratu 90-ih i to je razlika dakako, ali su i tu u ratu bili upravo sugrađani, što više susjedi. To će isticati sami sudionici s hrvatske strane, čak i kad neće pristati na imenovanje građanskim ratom rata 90-ih, opisat će tu situaciju građanskog rata. Oca su odveli njegovi dotadašnji prijatelji i radne kolege. Na Ovčari su nas batinali ljudi koje smo poznavali. Kako su to mogli? Ne otvaram sad pitanje Bosne i Hercegovine. I evo završni odlomci, posebno pitanje uloge koju je nasljeđe Drugog svjetskog rata igralo u ratu 90-ih, osobito za Srbe u Hrvatskoj. I da li to može potvrditi napomene i u kojoj mjeri iz literature da se građanski rat nastavlja kasnije u nekom novom građanskom ratu. Bilo kako bilo, mi sada uz prijeporno nasljeđe građanskog rata, Drugog svjetskog rata, imamo i nasljeđe rata 90-ih. Kako izaći iz nasljeđa građanskog rata? Naravno, teško pitanje, možda razgovarati o komparacijama. Izašla je nedavno knjiga Mile Dragojević, Identiteti u ratu, civilne žrtve u komparativnoj perspektivi, Hrvatska, Uganda, Guatemala, ali evo ponudit ću sa referencom zadnjem odlomku na Aleidu Asman u knjizi Duga senka prošlosti. Kaže, u španskom građanskom ratu republikanska strana je morala živjeti pod pritiskom pobjedničkog pamćenja, te poraženi nisu bili u mogućnosti ispričati svoju povijest. Pa dok god traje bolna asimetrija sjećanja, traje rat. Građanski rat se može prevladati tek kad se uspostavi simetrija sjećanja. Politika sjećanja poslije građanskog rata mora razgraditi destruktivnu energiju sjećanja, ali ne, to nije potiskivanje sjećanja, nego suglasnost. Postizanje suglasnosti. To ne bi značilo izjednačavanje krivice kojom nas očito muči, nego mogućnost ravnopravnog sjećanja. Pa jesu li sad Hrvatska i Srpska zajednica u Hrvatskoj napravili ovogodišnjom komemoracijom Oluje korake u tom smjeru? No,
Što je zapravo onda sa sjećanjem na drugi svjetski rat, u kojem se ona koracima nalazi, u kojim smjerovima ona kreće, ostavljam to kao otvoreno pitanje i zahvaljujem na pažnju. Zahvaljujem Branimiru, dakle to je bilo 13 minuta. Upozoravala sam, nisam još došla do trenutka s Branimirom da uključujem mikrofon. Tak ću jednako postupati prema svima vama, nemojte dulje od 13 minuta. Evo, predlažem da mi prvo poslušamo sva izlaganja, onda ćemo vidjeti koliko imamo vremena za raspravu i onda ćemo tu raspravu otvoriti. Predajem onda riječ kolegi Mariju Badureni, koji je doktorant na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Evo, kolega, izvolite. Hvala lijepo, evo lijep pozdrav. Ja sam došao s ovako jednim figurativnim naslovom izlaganja, mada vjerujem da ne moram za ovu publiku posebno sad tumačiti odakle sam crpio te frazeološko-poetsko-književne figure ili trope, ali za koje mislim da su dosta ilustrativni za upravo za ovaj period koji, kako je rečeno, posebno opterećuje i zauzima glavninu, ako ne i cjelinu našeg povijesnog pamćenja. Ako budem prekidao, recite mi, jer kod mene su bili neki prekidi. Ali pitanje koje bi ja htio postaviti, a djelomično se i nadovezuje na prethodno Branimirovo izlaganje, zašto će, čini se, ovakva vrsta susreta kao što je ova u našim okolnostima, koja je svakako hvale vrijedna i trebala bi biti i češća, ali zašto će se po toj prilici uvijek baviti ovim iskustvom našeg 20. stoljeća, a u kontekstu toga uvijek će najviše biti zanimljive gotovo isključivo teme ratova, sukoba, žrtava, zločina itd. Naime, činjenica je da je to 20. stoljeće ovim našim arealima očigledno je za nas bilo do te mjere konstitutivno, do te mjere utemeljujuće, da smo prosto s vremenom prememorializirali, dakle, toliko premrežili pamćenjem i ne manje zlo pamćenjem, da već možemo iz te paučine sjećanja izaći. Tako da bi zapravo jedno preciznije pitanje bilo, ne je li samo drugi svjetski rat gotov, nego je li 20. stoljeće uopće gotovo. Očito za nas je to bilo, najjednostavnije rečeno, stoljeće kad nam se puno toga događalo. Evo ću sliku. Dakle, kad nam se puno toga događalo, kad nam svakako kao malom narodu ili malim narodima nije bilo dosadno, koji smo dakle bili malo bitni i to na svim razinama, dakle bitni kao, kako sam ja tamo napisao, i kao zločinci, i kao žrtve, i kao pobjednici. Samo što smo u međuvremenu prešli put, kako je Tony Judd svoje vremenu rekao, od povijesti koju pišu pobjednici do povijesti koju pišu žrtve. Evo, tako da je sad važnije danas u perspektivi dokazati da ste bili žrtva, maltene, nego da ste bili pobjednik. To donosi to je isplativije, donosi neke veće, očito, dividende. U svakom slučaju, dakle, imali ste to 20. stoljeće kao stoljeće takozvane borbe malih naroda za samoodređenje, za samoopredjeljenje, za njihov subjektivitet, ali je to naravno moralo imati svoje naličje, jel? A to je da su ti isti mali narodi pored tog prava, a zapravo u skladu, sasvim u skladu s tim pravom, uzeli sebi za pravo da malo i ubijaju, jel? Konačno za svoj račun. Jel? Dosta su njih ubijali, dosta su, ako su oni ubijali za tuđe interese. To je ono što Ivo Andrić svojevremeno rekao u svom stilu, ako već mora biti patnje na ovom svijetu, onda je bolje da je, on kaže, Jugoslaveni nanose jedni drugima, nego to čine Turci, Habsburgovci, Njemci, Italijani itd. I vidjeli
da su ti narodi tu njegovu preporuku na kraju vrlo ozbiljno shvatili. Mislim, do kraja ovog stoljeća su taj domaći zadatak sasvim pristojno izvršili. Ali to je bio jedan vid njihove emancipacije. I to nije pretrancinizam ni Andrićev ni moj, nego jednostavno povijest je u tom pogledu, rekao bih, veliki cinik. A onda opak imate i naličje tog naličja, a to je ta međusobna demonizacija tih malih naroda, gdje oni jedni drugima, naravno prije svega su tu i Hrvati i Srbi, ali su i drugi priključivali, Bošnjaci, Albanci i tako dalje, gdje oni jedni drugima praktički tepaju, vi ste genocidni, vi ste zločinački i tako dalje. Kad malo razmislite, i to je zapravo jedan vid njihovog nastranog komplimentiranja načina koji oni jednim drugima pridaju važnost, pridaju značaj, pridaju si moć, jer zna se da su ranije samo veliki moćni narodi, pa i oni najkulturniji, najciviliziraniji, pa i tehnološki najnapredniji mogli biti i genocidni. E sad odjednom i ovi mali narodići, ovi što bi Marx i Engels rekli, nehistorijski narodi su to mogli postati i na taj način se isto upisati u povijest, jer i tako se narodi isto upisuju u povijest. Upisuju se samo preko nekih spomenika i bašćanskih ploča i tako. E, i to je sad naravno dovelo do tih pitanja, po mom sudu, lažnih i u suštini nepovijesnih, kao što je ono jesmo li mi na kraju jedan moralni, pravedni, miroljubivi narod, ili smo ovo drugo, dakle zločinački, genocidni i tako dalje, pri čemu se od toga napravilo ne samo jedno moralno-političko pitanje, nego maltene egzistencijalno pitanje, što i nema puno veze sa realnošću, jer povijest nije ona koja baš sudi po tim gabaritima naroda. Ali su tu prigodu vidjele čitave elite i političke, i intelektualne, u sklopu toga naravno i historiografija, da se oko toga mobiliziraju, ne videći ili videći, a onda opet iz nekih drugih interesa, da zapravo stalnim potenciranjem priče o tome opterećuju i perpetuiraju zapravo jednu vrstu gotovo kriminalne kolektivne psihologije, dakle, iz koje je onda teško izaći ako ljudima ne ponudite, jer tako je s pojedincima, pa i iz kolektivima, ako im ne ponudite taj nekakav psihološki, što bi Englezi rekli, closure, dakle nekakav logični završetak koji je bitan da biste mogli nastaviti dalje, ovako se, kao što je rečeno, stalno vrtite u krug. I naravno, u takvom odnosu i tome sekundiraju i mnogi povjesničari, što svjesno, što nesvjesno, i to je jedna svojevrsna linija manjeg otpora, i to je lakši put, naročito kad imate, općenito govoreći, i podršku dijela ili čak dominantnog dijela društveno-političkog konteksta za takav odnos. Taj odnos prema povijesti onda se naravno posebno se reproducira kroz te politike sjećanja koje su opet oličene u takozvanim danima sjećanja, raznim memorijalima i tako dalje. Mi doduše, i to mi se zapravo čini važno, istaknuti u zadnjem sve više o problematiziranju uopće pritišće i, kao što je i Branimir rekao, utješno je na neki način, ako nam je utješno, da nismo jedini koji imamo problema sa time. Recimo, kad sam se pripremao za ovo, naišao sam prije 2-3 godine u The Guardianu, je novinar i publicist Simon Jenkins napisao jedan članak i kasnije još nekoliko sa sličnom tematikom. Ovaj je bio pod naslovom, otprilike u slobodnom prijevodu, kaže, dosta više s tim danima sjećanja. Kaže, ajmo se osloboditi te povijesti 20. stoljeća. Gdje otprilike kaže, ajmo još ove godine obilježiti to, ne znam, drugi svjetski rat, pobjeda, prvi i tako dalje. A od iduće godine idemo te dane sjećanja početi zamjenjivati danima zaborava. Jel? Pa citira Borgesa koji je rekao, jedina osveta i oprost su u zaboravljanju. Jer ti dani sjećanja su opasni, jer oni su često toliko manipulativni da često se kroz njih gubi, uopće gube se elementarne povijesne činjenice, čak se obrće povijesna kronologija.
On navodi primjer, recimo, koliko se u školskim programima govori o Drugom svjetskom ratu, o Hitleru. Kaže, njegov sin jedan dan došao iz srednje škole i kaže, mi učimo, znamo sve o Drugom svjetskom ratu. Kaže, a kad je bio Prvi svjetski rat? Dakle, Prvi svjetski rat negdje je usput ispao, kao da je Drugi svjetski rat bio prvi, a za ovaj se ne zna kad je bio. To sam javno primijetio, iako ja rijetko gledam te kanale, ali Viasat History, pa onaj History Channel možda je sličan tome, to su kanali, dakle, koji nominalno se bave i uzimaju sadržaj iz cjelokupne povijesti čovječanstva. Ali kad pogledate njihovu programsku schemu, onda vidite da 60% sadržaja otprilike otpada upravo na to, Drugi svjetski rat, nacizam, Hitler. Mi to često navodimo kao problem kod nas, dakle, da je po medijskoj slici bi rekao se da je Domovinski rat jučer završio, ali vidimo da je to i širi problem. Tako da evo da skraćujem, važno je dakle da su sve češći ti pozivi na zaborav umjesto na sjećanje, i na to se nadovezuju i neke knjige. Recimo, ima knjiga Davida Reefa pod naslovom zgodnim In Praise of Forgetting, u slavu zaborava, a i ove godine već je dosta pažnje izazvala knjiga Lee David, isto na engleskom jeziku objavljena, Past Cannot Heal Us, dakle, prošlost nas ne može izliječiti. Mislim da je to ono što nam treba. Jedino što se čovjek, malo se uvijek ražalosti kad konstatira da te vrste inicijativa i ti pokušaj iskoraka zapravo vrlo rijetko ili gotovo nikad ne dolaze od strane povjesničara, nego uvijek su tu dolazi od strane nekakve sociologije, politologije, antropologije, čak književnosti, filozofije, tako da historiografija danas ispada možda najkonzervativnija i najučmalija među ovim humanističkim disciplinama. Jer mi znamo da ona najstarija, ali ne mora zato biti i najzastarjelija. Kao da fali malo neke žine, neke, ako hoćete, i ludosti u pozitivnom smislu, otkačenosti, zaigranosti, što je u znanosti važno. Jer to i ovi prirodnjaci kažu da je to važno. Oni, inače, prirodne znanosti mi doživljavamo kao vrlo egzaktne, precizne, a važno je dakle da bi se do nečeg originalnog došlo, a onda bi to za ovo polje, ovu granu bilo još puno važnije. Jesam li probio vrijeme pa da stanem? Stoje na vrijeme sam. Dobro, evo. Ako ste gotovi. Hvala. Hvala, zahvaljujem kolegi. Evo pa molit ću onda kolegu Hrvoja Volnera iz Sveučilišta u Osijeku da izloži svoje izlaganje. Hoćete i vi imati prezentaciju? Ne. Evo, izvolite. Dobar dan svima. Ne znam što bi trebao. Jel se mene vidi? Vidim se. Okay. Mogu krenuti. Znači, moja tema izlaganja je poruka knjige Karla Jaspersa, Pitanje krivnje, poraženima i naše dvojbe. Knjigu je Jaspers napisao, to je objavljena predavanja koje je imao nakon ovoga Drugog svjetskog rata u Njemačkoj, koja je bila opterećena krivnjom. Knjiga je poznata, iz knjige je izvučena u Hrvatskoj, kako sam ja primijetio, izvučena taj jedan zaključak kako ne postoji kolektivna odgovornost za zločine, i onda zapravo je prešućeno da zapravo postoji politička odgovornost naroda koji je, svakog naroda koji je odgovoran za svoje vlastodržce koje bira, znači u demokratskim sustavima, i zapravo da kao taki da je narod zapravo kriv, politički kriv. Jaspers zapravo ne kaže kao Klaušević da je politika, da je rat nastavak politike drugim sredstvima. Ali kaže da svi oni koji iznose stavove o njihovoj krivnji za zločin u Drugom svjetskom ratu, da zapravo veoma pojednostavljeno shvaćaju rat. I kada je
90-ih jednog tako datuma tako ponovlja rečeno kako ne postoji kolektivna odgovornost, kao da smo zapravo dobili krila da u Drugom svjetskom ratu, o poraženima, o pobjednicima, mislimo šta hoćemo. Dakle, postoji ta politička odgovornost i zapravo prema ovoj konstrukciji kako je složio Jaspers, na temelju političke odgovornosti pobjednici nameću poraženima teret odgovornosti. A to onda znači sve što... Malo se uvijek ražalostim kad... U Hrvatskoj, kako sam ja primijetio, izvučena taj, recimo, na njihovu moralnost. Pitalačke publike, no ono što upada u oči izostanak bilo kakvih kritičkih reakcija stručne javnosti na ovaj uradak. Ovdje ću ukazati na nekoliko aspekata Snyderovog rada koje smatram problematičnim, s naglaskom na implikacije koje argumenti koje on razvija imaju za rasprave koje se vode ovdje kod nas. Fokus će biti na njegovoj metodologiji i načinu izlaganja, koji čini mi se čine zapravo glavnu prepreku adekvatnoj kontekstualizaciji nasilja koje je pogodilo Europu u prvoj polovici 20. stoljeća. U najkraćim crtama Snyderova priča ide otprilike ovako. U periodu između 1933. i 1945. godine, u onom dijelu istočne Europe kojim su protutnjale najprije njemačka, zatim sovjetska vojska, 14 milijuna ljudi je ubijeno, ne računajući pritom vojnike koji su poginuli u samim borbama. Posljedica je to namjernih smrtonosnih politika Hitlera i Staljina. Ključne epizode u toj priči su glad izazvana kolektivizacijom sela u Sovjetskom savezu, zatim veliki teror, zatim ubijanje glađu sovjetskih ratnih zarobljenika i na kraju priče naravno holokaust. Snyderova glavna teza je ta da su ova masovna ubojstva uvelike posljedica interakcije između dvaju režima. Dakle, njihovi kontakti rezultirali su višestruko većim brojem žrtava nego što bi bio slučaj da je svaki od ovih režima djelovao neovisno jedan od drugome. Zato je ona područja na kojima je ta interakcija bila najintenzivnija, dakle, današnja istočna Poljska, Baltičke zemlje, Bjelorusija, Ukrajina, Snyder nazvao krvavim prostranstvima. Ovdje ćemo ostaviti po strani ovu pomalo sumnjivu arbitrarnost Snyderovog kronološkog i geografskog određenja problema, kao i implicitno stavljanje na istu ravan žrtava gladi iz vremena sovjetske kolektivizacije sa žrtvama holokausta. Umjesto toga razmotrit ću neke bazične premise na kojima je izgrađen Snyderov narativ. Suprotno onome što bi se moglo očekivati, knjiga zapravo ne donosi komparativnu analizu dvaju režima. Metoda izlaganja počiva na beskrajnom nizanju primjera groznih akata nasilja, odnosno paralelnom prezentiranju Hitlerovih i Staljinovih postupaka i političkih odluka, bez da se ulazi u neku dublju kontekstualizaciju tih događaja. To je ono što omogućava Snyderu uspostavljanje niza površnih analogija. Dakle, kao što je Staljin, tako je i Hitler. To je neka najčešća konstrukcija s kojom se čitatelj susreće kroz cijelu knjigu. Iako se među pojedinim epizodama nasilja o kojima piše Snyder ne uspostavlja eksplicitna uzročno-posljedična veza, njegovo opetovano naglašavanje kako lanac ubijanja na krvavim prostranstvima počinje s glađu koju je izazvala Staljinova politika, na kraju zvuči kao nekakav eho one stare teze Ernsta Noltea o nacističkim zločinima kao reakciji na prethodne bolševičke zločine. Drugi veliki problem predstavlja Snyderov pogled na odnos makro i mikro razine u povijesti nasilja, odnosno perspektiva prema kojem je
prema kojoj je nasilje puka posljedica glatkog pretvaranja ideja dvojice svemoćnih vođa u realnost na terenu. U takvoj priči svi ostali akteri su pretvoreni u bilo žrtve, bilo obične pijune u rukama Hitlera ili Staljina. Problem autentičnog lokalnog antisemitizma na onome što Snyder naziva krvavim prostranstvima uopće se ne uzima u obzir. Za relativno brojna ubojstva Židova koje su počinili poljski, ukrajinski ili litavski nacionalisti, kao i druga međuetnička ubijanja na tom prostoru, isključivu odgovornost snosi prema Snyderu sam Hitler. Analogno tome, bilo kakva autonomija djelovanja je u Snyderovom narativu oduzeta i sovjetskim partizanima. Dakle, oni su po Snyderu bili samo pijuni u Staljinovim rukama, čije su akcije imale na koncu isključivo negativne posljedice i pogoršavale na kraju su pogoršavale bilancu ubijanja na onome što Snyder zove krvavim prostranstvima. Ukratko, problem Snyderove knjige je taj da smo na kraju suočeni sa beskrajnim nizanjem primjera užasnog nasilja, nasilja koje izaziva grč u želucu čitatelja, ali nasilja kojemu ne možemo detektirati niti uzroke, niti kontekst u kojemu nastaje. Jedino što možemo je zapravo osjećati sućut spram žrtava i gađanje spram počinitelja toga nasilja. Tako i brojna uznemirujuća svjedočanstva preživjelih i detaljni opisi nasilja kojima knjiga obiluje zapravo nemaju funkciju u objašnjavanju nasilja, već isključivo u izazivanju moralnog zgražanja. Upravo taj aspekt kritizira Max Bergholz u svojoj knjizi Nasilje kao generativna sila, koja se na našem jeziku ukazala otprilike u isto vrijeme kao i Snyderova. Referirajući se na Snyderov rad, Bergholz piše: za prilično velik broj radova napisanih tokom posljednjih decenija na južnoslavenskim jezicima, možda je najupečetljivija karakteristika to da opis zločina u velikoj mjeri zamjenjuje njihovo objašnjenje. Većina autora primjenjuje ono što bi se moglo nazvati pristupom krvavih prostranstava. Završen citat. Suprotno tome, Bergholza zanima upravo to kako i zašto se nasilje desilo, odnosno kakva je bila njegova lokalna dinamika i njegovi efekti na život zajednice u kojoj se ono desilo. Njegova knjiga donosi priču o masovnom pokolju nad civilnim stanovništvom koje se početkom rujna 1941. godine dogodila u Kulenvakufskom kraju u sjeverozapadnoj Bosni. Dakle, nakon niza ustaških pokolja nad srpskim stanovništvom došlo je do spontanog izbijanja ustanka te je ubrzo krenuo nezaustavljivi val osvećivanja. Etnički motivirana osveta u kojoj je stradalo gotovo 2000 muslimana iz Kulenvakufa, među kojima su velik broj činili žene i djeca, bila je vrhunac spirale etničkog nasilja koje je ovaj kraj pogodilo u ljeto te godine. Bergholz donosi dvojice diktatora. Konkretno u Bergholzovom primjeru, iako nije upitno da je primarni okidač za eskalaciju etničkog nasilja bila nacionalistička ideologija ustaškog režima koja je dolazila od ozgo, Bergholz pokazuje da ona inicijalno nije morala igrati ključnu ulogu na lokalnoj razini na kojoj nasilje moglo biti potaknuto željom za pljačkom ili rješavanjem nekih starih lokalnih sukoba koji nemaju etničku pozadinu. Ipak, nakon prvog vala ustaškog nasilja, spirala osvećivanja na etničkoj osnovi se pokazala nezaustavljivo. Ono što je, da krenem lagano prema kraju, za rasprave koje se vode u Hrvatskoj posebno zanimljivo je Bergholzova analiza uloge lokalnih komunista kako u tragičnim događajima 1941. tako i u postratnim praksama komemoriranja tih događaja. I tu se razotkriva jedan paradoks. Dakle, s jedne strane, malobrojni komunisti iz Kulenvakufskog kraja bili su među rijetkima koji su pokušali obuzdati spiralu osvetničkog etničkog nasilja. Upravo zahvaljujući
komunistima među komandantima ustanika, dio Kulenbakovskog stanovništva na kraju je uspio izbjeći smrt u vrijeme rujanskog pokolja. S druge strane, ova se činjenica ni na koji način nije reflektirala u poslijeratnim praksama komemoriranja, jer je ovaj događaj zapravo ostao obavijen velom šutnje. Odakle ta šutnja? Pa Berkovcova analiza ukazuje na kompleksnost situacije na mikrorazini i posljedičnu nemogućnost uklapanja različitih lokalnih sjećanja u službene politike pamćenja i komemorativne prakse, što vrijedi podjednako i za socijalistički i za postsocijalistički period. Pokolj koji su počinili ustanici nije se uklapao u prakse sjećanja na žrtve terora okupatora i njegovih lokalnih pomagača, pa se shodno tome nije ni komemorirao. To je u konačnici izazvalo akumuliranje resantimana prema komunističkom režimu među preživjelim stanovnicima Kulenbakufa, neovisno o tome što je dio njih živu glavu izvukao upravo zahvaljujući komunistički orijentiranim komandantima koji su na terenu jedini pokušali obuzdati eskalaciju etničkog osvećivanja. Ako je nesumjerljivost različitih sjećanja na Drugi svjetski rat nešto što uvelike opterećuje naše društvo, Berkholz čini mi se pokazuje jedan od mogućih puteva izlaza. Dakle, on omogućava legitimaciju specifičnog lokalnog sjećanja bez da se nužno upada u mrak u kojem bi na kraju svi takozvani totalitarizmi bili jednaki. On je na različitim primjerima pokazao da regionalna i lokalna dinamika zapravo mogu potisnuti snagu ideologije, bilo da se radilo o ideologiji nacionalne mržnje ili komunističkoj ideologiji bratstva i jedinstva. Snyderovo odbijanje da uzme u obzir tu dinamiku dovodi do toga da se iz vida gubi bilo kakva razlika među suprotstavljenim ideologijama. Drugim riječima, nakon čitanja Snyderove knjige, užasnuti nasiljem koje su počinila oba režima na krvavim prostranstvima, na kraju dolazimo do toga da nam se pitanje tko je pobjedio u njihovom gigantskom sukobu čini gotovo pa nevažno. Tragedija je i u ovom i u onom slučaju na kraju bila neizbježna. Hvala. Hvala kolegi. I evo, sad bih konstatirala da imamo, dakle definitivno imamo jedno kašnjenje, kasnili smo malo s početkom i ja sam malo ukrala vremena za jedan uvod, tako da mislim da možemo zaključiti da imamo vremena do barem 16.40 za raspravu, pa bih onda predložila ovakav postupak, dakle panelisti ako žele postaviti pitanje, molim da mi se jave, bilo da uključe sliku i dignu ruku, bilo da napišu u chatu, a ako netko od slušača ima neka pitanja, predlažem da ih napiše preko ovog dijela aplikacije Questions and Answers, samo da naznači jel da kome je pitanje upućeno ili eventualno ako je upućeno svima, onda može i svima. Počela bih od panelista. Već sam imala prijavu kolege Đuraškovića da želi sudjelovati u raspravi. Da li još netko, ili pustimo odmah kolegu Đuraškovića, pa možda svi ostali dobiju inspiraciju? Mogu? Ajde, može ste. Hvala Magda, evo još jednom pozdrav svima. Ja bi zapravo imao nekako pitanje, komentar kojim bi tu dodirnuo kris kros više ovih izlaganja, to jest prije svega evo kolegi Branimiru, pa do kolege Oroza, pa onda na kraju do kolege u biti Zovka. Jel? Znači, Branimire, ako sam ja dobro shvatio, dakle, na kraju tvoj recept za izlaz iz ovog kruga je Asmanova simetrija sjećanja. Jel? Ja sad to pitam jer je to meni jako, mislim, jer je to meni jako blisko budući da je to jedan od centralnih pojmova koji ja predajem na svom kolegiju politike povijesti.
i zapravo se jako dobro nadopunjuje na ovo kako je kolega Zovak prikazao Berkolcovu knjigu. Jel dakle, ovo što je i on spomenuo, kako Berkholc pokazuje da na terenu, na primjer, dakle, nije bilo ideologije. Naravno, mislim, iz ovog razloga, dakle, i šta, i ne znam, i borci s jedne i s druge strane su bili često puta seljaci, pa smo od kolege Volnera tu čuli i ilustraciju u kojoj su mjeri ljudi bili pismeni, tako da oni, mislim, nisu niti mogli biti ideološki izgrađeni, ali ovaj ta simetrija sjećanja, dakle, na tragu ovog ubraja da mi komemoriramo obe žrtve, ali da nemamo relativizaciju. To jest u smislu samo bih naglasio da je važan ovaj pojam, ako je onda i kolega Volner u svom predavanju istaknuo, te kolektivne odgovornosti. Znači, sad samo ovaj slučaj, velika većina boraca koji su bili u redovima NDH nisu bili fašisti. Ko zna šta ih je, mislim, ko zna šta ih je povelo u te redove, i to je opet važno gledati s obzirom na mikrosredinu. Ali opet, dakle, oni, a onda i mi kao društvo nosimo kolektivnu odgovornost, šta su u biti služili, mislim, dakle, sad stavljam pojedinac, dakle, stavljam direktno počinjene zločine sa strane. Dakle, što su služili režim koji ima otvoreno jasne zakone, otvoreno, dakle, rasne zakone, otvoreno koncentracijske logore i tu cijelu ideologiju. Mislim da se ovaj, da je to sad jedan od aspekata kolektivne odgovornosti. Ko što s druge strane se, dakle, i na ovom slučaju vidi da i bez izjednačavanja krivnje moramo, dakle, i snositi kolektivnu odgovornost kao društvo, dakle, svijest o tome i za zločine ove druge strane. S time bi, na primjer, ja bih samo sad malo tu apostrofirao da, na primjer, evo kod, dakle, jedna mi se čini da zapravo postoji jedna jedina nacija u Europi koja ne propituje tu svoju kolektivnu odgovornost, a to su Britanci. Dakle, mi još uvijek nemamo priznanje kolektivne odgovornosti za nacistička bombardiranja, bombardiranja nacističke Njemačke u tom smislu, dakle, bombardiranja civilnih gradova. Dakle, u smislu da je to bila od strane Artura Bombera Harrisa, zapovjednika RAF-a, osmišljena politika taktike spaljene zemlje. No, dobro, ovdje sam samo zapravo htio dati jednu malu ilustraciju. Ja vam tu više ne bih uzimao vremena, već bi samo zapravo pitao kolegu Oroza da li on drži da su, dakle, kategorije kao Balkan ili uopće imalo upotrebljive. Jel? Znate zašto? U sociologiji ima ovo da, ja sam sad točno zaboravio definiciju, ali da su donekle stereotipi dio definicije. Problem je kad postaju totalitet i kad postaju reificirani. Dakle, jel? Da li s druge strane imamo problem isto tako ako imamo, dakle, kategoriju koja se uvodi o, ne znam, poslovično-tehničkoj savršenosti Njemaca, jel, na primjer, njemačkih industrijskih proizvoda, i da se to opet, na primjer, reflektira kroz neki dio nacionalnog identiteta. Jel? Ja mislim da je, ja osobno mislim da je potpuno odbacivanje tih kategorija iluzorno, jednako kao i što je ovaj i kao i što je njihovo uzimanje zdravo za gotovo. Eto, toliko od mene. Ne bih htio trošiti vrijeme više. Dobro, hvala kolegi Đoraškoviću. Da, molim da budemo koncizni u pitanjima. Da li idemo na odgovore ili ima još pitanja, pa da možda se tome može nešto... Evo, kolega Grgić, izvolite. Ja imam jedno pitanje samo za kolegu Branimira Jankovića, on je govorio o građanskom ratu. Jedna stvar koja mene dosta dugo već muči, naravno nema odgovor na nju konkretan, ali koliko može odgovoriti s obzirom da se bavi tom temom. Da li smo mi svjedočili 2014., 15. i 16. građanskom ratu u Hrvatskoj? Jer ono što mi nazivamo, mi smo toliko brutalizirani kao društvo, da smo mi zapravo shvatili da je to bila parlamentarna i predsjednička kampanja, a zapravo da li možemo govoriti o građanskom ratu?
I da li je taj građanski rat zapravo upravo ono da, dokaz teze da građanski rat jedino što ostavlja u nasljeđe je sljedeći građanski rat. Eto, toliko, hvala. Evo, ja bih možda, jel ima još pitanja za Branimira ili da mu predam prvome riječ za odgovor? Ili ako mogu kratko zlorabiti poziciju moderatora, da zapravo nekako ponovim pitanje koje je negdje u Stevinom bilo, ali možda ne toliko fokusirano na to što mene zanima. Dakle, kolega Badurina je rekao zapravo nešto kao da je u zaboravu spas, a Branimir zagovara, koliko sam opet ja isto shvatila, simetru sjećanja. Dakle, ipak sjećanja, dakle, ipak obradu, jel da, tih tema kroz neke memorialne prakse. Evo, pa možda, Branimire, možeš prvi ti, kak si prvi izlagao i prvi krenut odgovarati. Može. Hvala lijepo na zanimljivim pitanjima. Nemam pretenzije da ću moći na svih sve njih odgovoriti, ali zaista da, vidim poveznice između moga izlaganja i drugih izlaganja. Ovo što je Zobak rekao o Berholcovom načinu kako se odnosilo prema sjećanje, o svojim pitanjem kolektivne odgovornosti, pa u krajnjem slučaju sa Marinovom pitanjem ovog zaborava. Krenuo bih od toga, mislim da koliko god razumijem zagovaranje zaborava i zapravo je potrebno, jer nekad komemoracije i sav taj često isprazni jezik kojem je riječ može imati ta prisila za komemoriranjem i prisila za sjećanjem antagonističkim i tako dalje, mislim da može imati samo i nekad i kontraefekti, naravno može biti antagonističko sjećanje u komemoracijama i dalje. Pa s te strane zaista treba pronaći neku mjeru, ali mislim da mi o tome moramo razgovarati, da mora biti neka vrsta sjećanja, odnosno dogovora o sjećanju mora biti uspostavljena, jer sve drugo ne rješava problem, iako se slažem da tu treba naći mjeru. Da li je simetrija sjećanja? Mislim, više sam se pozvao na Asman rješenje, pozvao sam se na nju, mi se učinilo, naravno, osim da se referira izravno na građanski rat, na španjolski građanski rat, i za meni je za ovaj koncept primjene građanskog rata bitno. Meni se čini taj model relevantan, koji, kao što je rečeno, ne relativizira, odgovornost ne izjednačava krivicu, nego samo otvara mogućnosti da svi imaju pravo na svoje sjećanja. Međutim, mislim, da li je samo rješenje u sjećanjima, pa onda simetrije sjećanja, možda čak ne bih rekao. Mislim da treba ići od koraka dalje, da pravo na različita sjećanja, mislim, treba ipak ići dalje u smislu suočavanja sa vlastitom prošlošću, da ne se ne koristi samo pozivanje na vlastito sjećanje kao odbijanje bilo kakve odgovornosti ili nečega drugoga. I mislim, sjećanje je strašno popularan pojam, ali nije rješenje za sve, čini mi se. I mislim da su tu i drugi aspekti. I baš zato što sam uzeo ovaj koncept građanskog rata, koji je duboko prožimajući, to ne može biti riješeno samo sjećanjem. E sad, za kraj, to što je kolega Grgić rekao, jesmo li u građanskom ratu 14., 15., 16., je li Amerika već neko vrijeme u građanskom ratu, to je, mislim, omiljena tema o kojoj se govori, zapravo to da možemo biti u verbalnom građanskom ratu, a to možemo primjenjivati na različita razdoblja, periode. Rekao bih, mislim, da nije građanski rat dok nema oružanog sukoba, jasno, ali to nam govori da se mogu stvarati uvjeti za nešto, i da se prelazi neka uobičajena granica. Ono što me složio bi se da je polarizacija koja je bila tada u ovim godinama koje ste rekli bila zaista teška i opasna, ali zapravo situacija da su se stvari promijenile u političkoj sferi i da smo sad u nekoj normalizaciji, možda daje mogućnost optimističnog odgovora da zapravo se mi možemo boriti sa opasnošću verbalnog građanskog rata i konsekvenci rata koji nam prijeti.
ali kažem, baš zato što imamo ta nasljeđa građanskog rata i što su ideološki sukobi iznimno, iznimno jaki, oni nisu neobičajni, ne treba i težiti prema apsolutnom konsenzusu, ali zahtijevaju posebnu pažnju. Toliko bih rekao. Pa evo ja bih se priključio. Izvolite, kolega Badunin. Dobro, ta asimetrija sjećanja s jedne strane i zaborave strane su to podjednako zahtjevni koncepti i vjerojatno ih je teško ili čak nemoguće dosljedno provesti, jer uvijek ćete imati nekakva tendenciozna značenja s ove ili one strane, ali bitno je da to budu barem neke vrste izlaznih strategija, kažem, hlađenja barem tog sjećanja, ako ne dokidanja. Kažem, ovo što sam spomenuo, taj britanski slučaj i njihovi pozivi da se oni zove svoje 20. stoljeće, to je kod njih puno lakše, ja bih rekao. Jer oni imaju i druga stoljeća nekako, mogu se orijentirati na 19. stoljeće koje je možda i važnije i slavnije. Kod nas problem što izgleda sve je koncentrirano do te mjere u tom 20. stoljeću da nemamo kuda, jer sve što mi jesmo i sve što nismo, kao da sve definiramo upravo u odnosu na to 20. stoljeće. Tako da tu smo zaglibili i time nam je situacija kompliciranija. Toliko. Kolega Volner. Hvala. Pa ja bih samo rekao da, znači, ne radi se o kolektivnoj odgovornosti, već o političkoj. Ja samo da ne ispadne, možda sam ja krivo nešto, vjerujem da je svima to poznato, ali mi je interesantno to što zapravo za Hrvate ne postoji političke odgovornosti. Jer jednostavno taj pogled nije bio priznat. Jednostavno nije ga ni bilo. I Hrvati su, naravno, mi smo, jel, bili na pobjedničkoj strani i nakon 45. godine, jel, ko je javno rekao da je bio na drugoj strani? Toga, naravno, to se nije moglo reći. Ali i onda sad imamo, bez uopće toga da bi imali pročišćenje u smislu političkog, jel, shvaćanja odgovornosti i tako dalje, imamo priče koje su na razini plemena i mislim da ne pogađa i da ne rješava probleme komemoriranja. Iako je to možda negdje uspješno. I druga stvar, kolega Grgić je nešto spomenuo građanski rat. Mene je bila interesantna stvar o mirnoj reintegraciji Podunavlja. Stoji kako, znači, ti isti ljudi koji govore da u Hrvatskoj nije bilo građanskog rata tijekom Domovinskog rata, već samo agresija, kažu isto tako kako da bi se mirno integrirao Podunavlje, da je Hrvatska država krajinskim Srbima isplatila oko 500 miliona dolara za oružje, otkupila od njih oružje. A kako su onda otkupili od njih oružje od svojih građana, navodno da je to oružje bilo i od Republike Srpske, nije to ni važno, kako su onda otkupili oružje ako zašto to onda ne bi bio građanski rat? Ako su otkupili svojih građana oružje. Evo, samo sam to djelio. Hvala. Da li ima još neka pitanja? Evo kolega Zovak. Pa samo kratko bi se vratio na ovo pitanje sjećanja, odnosno pitanje trebamo li se sjećati. Mislim da nije pitanje samo sjećanje da ili ne, nego kako se sjećamo i zapravo čega se uopće želimo sjećati. Konkretno, pitanje, mislim, moramo li se sjećati isključivo žrtava međuetničkog nasilja koje se dogodilo na našim prostorima ili bi se možda trebali sjećati i junaka, protagonista međuetničke solidarnosti. To je, čini mi se, jako zanimljivo prikazano baš u ovoj Berkholcovoj knjizi. On navodi primjer Stojana Matića, narodnog heroja koji je se zapravo zauzeo u vrijeme ovog Kulenbakovskog pokolja za
civilno muslimansko stanovništvo koje je zapravo riskirao vlastiti život u pokušaju da, da spasi muslimanske civile. Njemu je nakon rata sagrađen jedan spomenik u tom kraju koji je naravno 90. godina bio devastiran. Dakle, iako on ni na koji način svojim djelovanjem nije zaslužio da ga se mrzi po etničkoj liniji. Dakle, čini mi se da je ono što je možda ključan problem to što su naša sjećanja danas duboko etnicizirana. Dakle, ako su prakse sjećanja u socijalističko doba također bile u određenom smislu isključujuće, nisu možda obuhvaćale sve žrtve koje su trebale, mislim da su naše današnje prakse sjećanja još puno isključivije, zato što zapravo isključuju sve one koji nisu pripadnici naše etničke zajednice. Eto, samo toliko. Hvala dakle, i na pitanjima i na odgovorima. Mi smo zapravo prešli tih zamišljenih 16:40 kad bismo trebali na pauzu. Ja samo imam strašnu potrebu komentirati da kolega Badurina rekao da je sve u 20. stoljeću i da kao niš koristio od ove druge povijesti ispalo, a ja bih samo podsjetila da je zapravo tijekom procesa izgradnje moderne nacionalne svijesti itekako je poslužila, dakle, starija prošlost i bila od velike koristi, ona naprosto nije sporna u Hrvatskoj, ili barem nije sporna u toj mjeri u kojoj ne izaziva tolike emocije. U 19. stoljeću je srednji vijek itekako izazivao emocije. Zahvaljujem dakle na sudjelovanju u ovom prvom panelu i sad idemo na, ajmo reći, 12 minuta pauze, dakle do 16:55 i onda krećemo sa drugim panelom. Dakle, možemo ostati uključeni u smislu uključenosti u webinar, ali možemo se isključiti kamerom i zvukom pa se onda vraćamo u 16:55.